Veliki je petak. Vjernici se u tišini i meditaciji spominju Isusove muke i smrti na križu. Veliki petak na neki način utjelovljuje čitav Kristov život. Jer Veliki petak je znak njegove čežnje, želje, evo dolazim Gospodine, vršiti volju tvoju. Tako je znak križa, znak Kristove, one raspete sebedarne ljubavi koja u potpunosti njega oduzima samome sebi, on sebe oplijenjuje da bi Otac došao na prvo mjesto. Križ je definitivno najveći misterij u životu svakog kršćanina. S jedne strane to je prepoznavanje sebe u križu, a s druge pak teško prihvaćanje njegove težine. Dakle, tu se križa moja volja, gubi se polako svaka osobnost zemaljska, da bi se čovjek nekako oblačio, presukao i zaodjenuo onom slavom koja preko križa, kroz različite križevne dijelove života, vodi slavi uskrsnuća. Oprosti im oče jer ne znaju što čine. Jedne su od posljednjih riječi raspetoga Isusa. Riječi poruke i pouke praštanja svakome za sva vremena. Ne može čovjek živjeti ako se ne obnavlja. A naša ljudska narav je taka da se sve na vrijeme pomalo gubi, pa i u odnosu prema Bogu, i u odnosu prema sebi, i prema bližnjemu. I tek kada ta izgubljenost nestane, kada se nađemo, a možemo se naći tek u istinu u praštanju, u pomirenju, u povezivanju, jer svakim grijehom na bilo koji način mi se udaljujemo. Od nama, najbližih, od sebe, od Boga, praštanje nas uvijek vraća. A bez obzira na sve križeve u našem životu, pozvani smo opraštati. Poput Isusa koji oprašta svojim uznicima i ubojicama. Simbolike ima i u zastiranju križa u dubokoj korizmi. Da bi čovjek doživio na neki način i ono Božje, Bože moj, zašto si me ostavio, gledam, a ne vidim. Videći ga tražim u sebi i u svom životu. Naposljeno kroz ovu situaciju u našoj domovini, u svijetu, tako da vjerujem da i ovo vrijeme koje nam je na neki čudan način, ali način s Božje strane darovano, da ćemo svi puno bolje nakon ovoga odražavati sliku Krista raspetog i uskrslog. Važno je znati da nije bilo križa i Velikog petka, uskrsno jutro ne bi ni svanulo. Da iza Velikog petka, iza petaka našeg života, uvijek dolazi uskrsnoć, odnosno nemoguće je bez onog što smo govorili o Velikom četvrtku, hraniti se Euharistijom, ući nositi o tajstvo križa. Sutra je Velika subota. Pred Isusom položenim u grob, u molitvi i postu vjernici razmatraju njegovu muku i smrt. Tek poslije svečanog abdijenja slijedi vrijeme vazmene radosti koja traje 50 dana.